Ja sam Igor Bišćan, dolazim iz Zagreba i izbornik sam mlade reprezentacije Hrvatske. U to vrijeme, ako se mogu malo vratiti u prošlost, čini ti se da živiš svoj san. Stvarno da ti se u životu ostvaruju stvari za koje nisi mogao ni u najluđim snovima predostaviti da bi ti se mogla desiti. Igraš za klub kojeg voliš, uspješan si, otvaraju ti se neke mogućnosti koje se bojiš i sanjati, ne? Koliko god misliš da si već dosta toga prošao u životu s nekih 20 godina, tek poslije shvatiš, posebno kad dođeš i ove godine, da si bio jako mladi i zeleni. To tako izgleda mora biti. Možda bi čovjek bio preozbiljan i doživljavao to kao neko opterećenje. Roditeljstvo je, naravno, jedan blagoslov koji čovjeka izgrađuje dodatno, van posla, van bilo čega drugog. I učite strpljenju, učite razumijevanju, učite prilagodbi. Ja bih volio da svako od njih bude sretna na svoj način. Ako to znači da će one svoju sreću naći u nogometu, bio bi sretan ne samo jedan, nego da se sve četiri bave nogometom. Mislim da im bavljanje sportom, a u ovom slučaju nogometu, može puno lijepih stvari u životu donijeti. Trener, da bi bio uspješan, mora baratati sa mnogim vještinama, cijeli taj set vještina treba usavršavati s vremena na vrijeme, jer današnje generacije ne razmišljaju, ne žive, ne odrastaju isto kao što smo mi odrastali. Tako da čovjek se treba prilagoditi vremenu i prostoru u kojem živi. Imamo obavezu, sasvim sigurno, da od njih radimo prave nogometaše ili što je moguće bolje nogometaše, isto tako što je moguće bolje ljude. Pa izazov mi je u prvom redu da izvučemo maksimalno iz potencijala koji ti nedvojbeno nadareni dečki imaju. Taj potencijal pretvorimo u pravi rezultat i u njihov napredak. Najveći gušt mi je vidjeti da se većina tih dečki, ako ne i svi, super razvijaju, da idu u pravom smjeru i nekako ih već možeš zamisliti kao buduća reprezentativca. Hvala. Hvala.